Situacija s epidemijom koronavirusa u Brodsko-posavskoj županiji i dalje povoljna. Pokazuju to i najnoviji podaci. U protekla 24 sata od 53 nalaza koja su rađena juče, što u općoj bolnici dr. Josip Benčević, što u općoj bolnici Nova Gradiška, svi pristigli rezultati su negativni. Podsjetit ću, 20 je do sada ukupno oboljelih, oporavljenih je 8 i to po kriteriju da je u razmaku većem od 24 sata da su im dva brisa negativna. No još nije vrijeme za opuštanje građana, budući da je i dalje velik broj ljudi u samoizolaciji, a nažalost utvrđene su i kršenja iste. Na poručju Policijske uprave Brodsko-posavske o primjeni mjera samoizolacije evidentirano je 605 osoba koje su izrečene mjere samoizolacije. U protekle 24 sata Policijska uprava je zaprimila 3 dojave o kršenju mjera samoizolacije. Izvršenom provjerom na terenu potvrđene su dojave i zatečeno je 3 osobe u kršenju mjera samoizolacije. Zato se građane poziva na poštivanje propisanih mjera posebice ovog produženog vikenda. Epidemiološka situacija i situacija u Brodsko-posavskoj županiji je dobra i ja vam ovom prigodom još jednom, naravno uz ono dobra očekivanja za dalje situaciju, ja vas molim još jednom na oprez, jer borba protiv COVID-19 nije trka na kratko, nego je to jedna maratonska duga trka. Molim sve stanovnike da poštuju socijalnu distancu i da poštuju preporuke epidemiologa. Pridržavanje mjera društvenog distanciranja, a posebice higijene, i dalje je bitno kada se svakodnevni život vraća u normalu. Stožer od ponedjeljka kontrolira i poštivanje mjera u poslovnim subjektima koji su otvorili svoja vrata javnosti. Što se tiče kontrole nepridržavanja svih mjera fizičkih udaljenosti, najvišeg higijenskog standarda i dezinfekcije prostora, odrađeno je na prostoru Brodsko-posavske županije 319 nadzora, od toga su izdana samo 2 upozorenja. Za neposjedovanje ili nekorištenje zaštitne opreme u smislu maski, rukavica, odrađeno je 313 kontrola i 5 upozorenja. Ni ostali nadzori nisu otkrili veća kršenja mjera. Za nepridržavanje obveza poslodavaca da osigura uvjete sukladno epidemiološkim mjerama i uputama, te neposjedovanje opreme za mjerenje temperature svojim zaposlenicima, odraženo je 307 kontrola na području Brodsko-posavske županije, a izdana su samo 2 upozorenja. I za nepridržavanje zabrane javnih okupljanja odraženo je 47 kontrola, izdano je 9 upozorenja. Od idućeg ponedjeljka pridržavanje osnovnih mjera još je bitnije, budući da se pacijentima otvaraju i zdravstvene ustanove, naravno pod strogim mjerama. Kreće se u postupno, dakle, normaliziranje, odnosno u povećanje broja elektivnih dijagnostičkih i terapeutskih zahvata u svim bolnicama, tako i u našoj bolnici, općoj bolnici dr. Josip Benčević. Tako da je dogovorena strategija sa rukovoditeljima odjela u smislu povećanja između 25-30%, a operativno, dakle, to će se rješavati na svakom radilištu ponaosob prema prioritetima i u suradnji sa liječnicima iz primarne. Pozivam sve ljude koji gravitiraju u općoj bolnici Nova Gradiška da ne dolaze u bolnicu bez poziva. Naime, svako od pacijenata će po dosadašnjim listama čekanja i po prioritetima biti pozvan u bolnicu. Bit će im uzeta kratka anamneza telefonski da se procijeni rizik i tek nakon toga će biti pušteni u bolnicu, da li na neki terapijski postupak ili na dijagnostički postupak. A građane mole za strpljenje u idućim tjednima. Svaki liječnik, odnosno na svakom odjelu će se određivati prioriteti po kojima idu, da li idu, naravno uvijek idu prvi pregledi, pa onda kontrole i tako dalje. A ovi opći epidemiološki koji ćemo morati provoditi je to da će se, dakle, ljudi na elektivne zahvate terapijske i invazivne dijagnostičke primat nakon što su, dakle, učinjeni brisovi i dokazani negativni. Molim za određeno razumijevanje. Vjerojatno će u početku biti određenih poteškoća, jer to još uvijek se, kažem, uhodavamo. Međutim, poruka je da krećemo i da niko ne dolazi u bolnicu dok ne dobije poziv telefonski,
po listama čekanja koje su do sada aktualne. Svi koji trebaju ići na preglede poziva se na korištenje maski za lice te rukavica, kao i izbjegavanje nepotrebnih kontakata između pacijenata u hodnicima i čekaonicama. Posjete bolesnicima i dalje su zabranjene.